Hvala Klari. A iz Dubrovnika glasno ne gradnji hidroelektrane Ombla. Na sinoćnoj sjednici gradskog vijeća jednoglasno je donesena deklaracija protiv projekta izgradnje hidroelektrane Ombla koju će uputiti HEP-u i Ministarstvu gospodarstva. Napokon konsenzus u Dubrovačkom gradskom vijeću. Vijećnici su jednoglasno prihvatili deklaraciju protiv izgradnje hidroelektrane Ombla. Projekt je smatraju štetan i opasan. Pridružujemo se mišljenju stručnih tijela na nacionalnoj razini, nezavisnih stručnjaka i većine građana grada Dubrovnika, da je ovaj eksperimentalni zahvat visokog rizika ne samo za prirodu i okoliš u cjelini, uključujući dakle i graditeljsko nasljeđe, nego primarno i za samo stanovništvo i za gospodarstvo grada Dubrovnika, zbog čega ga je potrebno u potpunosti odbiti. Zamišljeni planirani kapacitet izgradnje hidroelektrane od 60 megavata, da je to toliko simbolična snaga u odnosu na rizik koji bi se eventualno upustili. Mora nam biti jasno da projekt hidroelektrane Ombla nije samo energetski projekt, nego i vodoopskrbni projekt, i to je iznimno važno. Glavni resurs voda, a ne nafta, jer pazite, bez nafte možemo, a bez vode, bez hrane, bez tih stvari ne možemo. Zadovoljni su i ekoaktivisti. Očekuju da će deklaraciju protiv izgradnje hidroelektrane Ombla podržati i vijećnici Županijske skupštine. Nadamo se da će ona biti vječna, bilo koja vlast da dođe, bilo koji gradonačelnik, za sve buduće naraštaje, da nikome nikad neće pas na pamet taknuti se u Omblu i dovesti u opasnost ljudske živote. Inače, nakon višesatne rasprave, vijećnici nisu prihvatili izvješće o radu gradonačelnika Andre Vlahušića za drugu polovinu 2014. Uvod je to u sljedeću sjednicu gradskog vijeća, kada je na dnevnom redu proračun za 2015.